Tu ću prije svega se referirati na Nacionalni program zaštite potrošača 2021-2024. godina, koji smo usvojili i zapravo na taj način otvorili prostor promišljanju, odnosno rješenjima na ovu temu. Ali isto tako i zakonodavnom okviru, naš zakon o zaštiti potrošača koji bi trebao biti u implementaciji od 28. svibnja ove godine, trebao bi u konačnici ponuditi rješenja, regulatorna rješenja za čitav niz pitanja koja su adresirana i kroz europske direktive i zapravo kroz rasprave po ovom području. Ono što će se definitivno dobro nadograditi na to jeste i zakon o potrošačkom kreditiranju koji ide u okviru paketa zakona o uvođenju eura, naime 1.1.2023. godine, prema onom što očekujemo, doista će biti trenutak u kojem ćemo imati izazov, naravno u kontekstu iskustava drugih zemalja članica eurozone i sveg onog što su prošle, kako na najbolji mogući način adresirati eventualne devijacije i na najbolji mogući način onog trenutka prelaska na euro zaštititi naše potrošače. Sigurno je da je praksa pokazala da je dvostruko iskazivanje cijena u nekom određenom razdoblju jedan od dobrih automatskih stabilizatora nepoštenih praksi u ovom dijelu. Međutim, vjerujem da zapravo naredno razdoblje nosi i druge izazove i upravo zbog toga ono što očekujemo u Ministarstvu gospodarstva i državnog razvoja je da ovakvi forumi o zaštiti potrošača u digitalnom društvu u novim uvjetima koje ulazimo ponude odgovore na neka od gorućih pitanja. Financijska pismenost, općenito pismenost, je jedna od pretpostavki zapravo samo zaštite s jedne strane. Međutim, neovisno o tome, ministarstvo, odnosno izvršna vlast i regulatorna tijela različitih tipova od ovih u financijskom sektoru, to prije svega mislim na HANFA, odnosno Hrvatsku narodnu banku, ali isto tako i drugi regulatori u državi, tu su upravo da zaštite onog krajnjeg korisnika od potencijalnih nepoštenih praksi koje eventualno u prostoru mogu iskrsnuti.